Sve u Tel Avivu prati naša Nadina Maličbegović, izravno je sada uključujemo. Dakle, Nadina, Benjamin Netanjahu, koji uvijek pronađe načina da se vrati, ne odustaje od ove planirane reforme, međutim, kao što vidimo, ni njezini protivnici ne odustaju od prosvjeda, 12. subota zaredom. Pa vidi li se uopće izlaz iz ove situacije? Tako je, Saša, apsolutno sve strane uključene u ovaj proces tvrdoglavo insistiraju na svojim stavovima. Jasno je, Benjamin Netanjahu ne želi odustati od ove reforme. On je, to je kazala tužiteljica Izraela, u sukobu interesa. O tome mu je napisala pismo, izvijestila ga i pozvala ga, rekavši da ono što čini je u stvari nezakonito. U tom smislu Kneset je prije samo nekoliko dana usvojio zakon kojim je spriječio institucije da smijene Benjamina Netanjahua, usvojio, odnosno otežao tu situaciju, ali odmah nakon toga Netanjahu je kazao kako će se aktivnije otvoreno zalagati za ovu pravosudnu reformu, i to je, čini se, bio trn u oku svima onima koji se protive ovoj pravosudnoj reformi, pa su kazali kako će ovo biti najmasovniji protesti do danas. Ono što je također sporno, to je pitanje velikog broja pripadnika izraelskih oružanih snaga, izraelske vojske. Veliki dijelovi rezervnog sastava već su otkazali, dakle, saradnju, kazali su kako se neće odazvati na dužnost. S druge strane, sam ministar odbrane Gallant kazao je kako postoji bojazan da će se takva situacija i to nezadovoljstvo preliti i na ostale predstavnike vojske, one koji su aktivni u sastavu, i to bi mogao biti znatno veći problem za Izrael nego situacija kakvu danas imamo. Jasno je da se Netanjahu žuri s obzirom na to da se protiv njega vodi sudski proces zbog korupcije. On je kazao kako će biti spreman da napravi određene ustupke, no kako će ipak biti aktivno uključen u cijeli proces. Već za narednu sedmicu najavljuje kako će one zakone koji se odnose na Vrhovni sud faktički staviti u proceduru i kako će o njima biti faktički odlučivano već naredne sedmice. Ne spominje se datum, mnogi govore kako bi to mogao biti zapravo utorak. S druge strane, opozicija i dalje insistira na razgovorima, čini se da ne postoji ta spremnost da se s njom razgovara. Građani također tvrde kako je neophodno razgovarati. Oni kada govore o Izraelu i o izmjeni pravosudne, odnosno o pravosudnoj reformi, oni govore o tome da se na neki način namjerava uništiti i urušiti demokratija u Izraelu. Ono što se kroz mnoge razgovore ovdje i stavove čelnika pokazalo kao sporno, bar kada je u pitanju ta vojska, jeste pitanje njihovog učešća u brojnim konfliktima koji se tiču izraelsko-palestinskog odnosa. O tome od zvaničnika apsolutno niko ne govori, ali analitičari koji govore za neke ljevičarske listove kao što su Harec ili Jerusalem Post govore upravo o tom strahu da bi sutra, ukoliko bi neko utvrdio da Izrael nema korektno pravosuđe, mogao dovesti u pitanje sve ono što radi, i da bi u tom smislu jurisdikcija Međunarodnog krivičnog suda bila ona koja bi mogla zauzeti mjesto u ovom društvu. I kažu kako tako nešto neće dozvoliti, kako će izlaziti na ulicu sve do onog trenutka dok Benjamin Netanjahu i njegova vlada ne odustanu od ove pravosudne reforme. Za sada se ne može naslutiti da će se to stvarno i dogoditi. Pratit ćemo razvoj situacije. Nadina, dok si govorila, pratili smo uživo snimke sa ulica Tel Aviva. Brojni prosvjednici još uvijek pristižu na ovo središnje mjesto gdje će se održati ovaj prosvjed. Dakle, građani su ustrajni u tome da ih se čuje. Hvala ti na javljanju.